Naša je želja da ovaj događaj postane tradicija i da se u ovoj tu regiji okupljamo jedanput godišnje kako bi razmijenili iskustva, mišljenja, poglede, znanja koje imamo, a vezano su uz našu. Dragi naši zrakoplovci, pozdravljam vas u ime djelatnika Hrvatske prometne plovidbe i u svoje osobno ime, te vam želim aktivnu i uspješnu konferenciju o ciljevima zrakoplovne industrije. Zrakoplovstvo, kao što je rekao i gospodin Pita, je najsigurnija prometna djelatnost, te statistički najpouzdanija. Ali, nažalost, samo jedna zrakoplovna nesreća može uzrokovati nesagledivi gubitak ljudskih života, te u nekoliko sekundi uzrokovati odlazak i nekoliko stotina ljudi. I naravno nekoliko sekundi obići cijeli svijet. Odabrali smo i temu za zajedničku diskusiju na ovoj konferenciji, a to je Just Culture, ili u slobodnom prijevodu kultura ispravnog postupanja. Većeg doprinosa znanosti, utvrđene jasne strategije, donošenja odgovarajućih politika i ciljeva, te uz osiguranje potrebnih resursa, moguće je osigurati održivi rast naše industrije kao bitne sastavnice sveukupnog gospodarstva. Accusations of bribery and stuff and blah. The media were on it from the first day. We're publishing photos of what they felt. And the media are the voice of you and me, of course. The media are there because they want to sell papers. This is a rather cynical analysis. They write the things that you and me want to read. Uvođenje ekološke takse u Njemačkoj i Austriji koji su izravno utjecali na povećanje, tako da ovo povećanje koje vidite 2011. u odnosu na 2010. je prouzročeno uvođenjem novih državnih taksi, naročito u zemljama Austrija i Njemačka koje imaju veliki broj aerodroma i veliki broj putnika. Našeg udruženja Aerodroma Europe, 48% aerodroma članova ACI-a stvara prihod svojim poslovanjem. Sljedećih 50 godina regionalne zračne luke neće imati takve terminale i pretpostavlja da se neće naplaćivati usluge slijetanja, kao što danas kad idete u shopping centar ne plaćate parking odmah se nudi besplatno jer neke druge ostale. Ovdje bi morala roba ići znači do Dubrovnika, intermodalni sustav, jel? Njihovim privatnim hladnjačama, ukrcat se u frigo kontejnere avionske i voziti ih u Zagreb i onda je taj transfer. To sve mora biti brzo, jer to je roba koja mora doći svježa na stol. Znači, to je jedna mogućnost gdje svakako Air Cargo mora preuzeti tu funkciju. Je li industrija, po vašem mišljenju, industrija zračnog prometa regulirana ili preregulirana industrija? Ako se osvrnemo na ovu prezentaciju, činjenica se da sve bilo nešto mlađe da je količina intenzitet propisa bio više manje od danas. Znači, tendencija postoji da se industrija detaljno regulira, specificira, i sad se poznava pitanje da je to dobro ili loše. Ovaj problem, dakle infrastrukturni, planiramo riješiti kroz realizaciju projekta Zagreb Airport Cargo City, to mu je radni naziv, a koji podrazumijeva dakle izgradnju cargo kapaciteta i svih pratećih kapaciteta na postojećoj lokaciji zračne luke, nešto sjevernije dakle od postojeće piste. U ovom trokutu gore vidite koji je omeđen s jedne strane i s desne strane obilaznicom autoceste i sa lijeve strane ova crvena crta je željeznička pruga koja povezuje Raženi kolodvor u Zagrebu sa prugom Zagreb-Sisak.